Đerđa kaže da pad i raspad hrvatske košarke traje više od 20 godina i da ono što se dogodilo na Eurobasketu može biti iznenađenje samo onima koji, citiram, pojma nemaju. Ovo što se danas dogodilo protiv Češka je jedna solidna momčad, to nije vrhunska momčad. Da na takav način nam deklasira i oni su nas praktički ogoljeli u svim košarkaškim segmentima, pokazali što naši košarkaši još nisu apsolvirali, ne znaju. Ne znaju elementarne košarkaške stvari. Reprezentacija koja u jednom susretu izgubi 25 lopti ne može imati bilo kakve pretenzije osvojiti medalju. Što je još gore, a o tome se ne priča, iduće godine ne idemo na olimpijadu u Rio. Što prema vama dakle treba napraviti da bi se stanje koje jest promijenilo? Mislim, to traje već, kao kažete, 20 godina. Što treba napraviti? Više od 20 godina jer mi više nećemo na veliki takmičar niti biti. Treba izabrati ljude koji to znaju. A ajmo izabrati i mlade ljude, nepoznate trenere, sa mentorom koji će dati program i s njima raditi na najelementarnijim košarkaškim segmentima. Neki su stvarali kroz medije tigrove od papira. I evo što se dogodilo, zaključuje Đerđa.